U početku je bila riječ. Riječ bijaše s Bogom i riječ je bila Bog. U početku je bila kod Boga. Po njoj postade sve što postoji. Ne postoji ništa što nije po njoj stvoreno. U njoj bijaše život i taj život svjetlo ljudima. To svjetlo svijetli u tami i tama ga ne obuze. Bog je poslao čovjeka po imenu Ivan da svima svjedoči o svjetlu kako bi svako mogao povjerovati na temelju njegovog svjedočanstva. On nije bio svjetlo. Došao je da svjedoči za svjetlo. Istinsko svjetlo što prosvjetljuje svakog čovjeka došlo je na svijet. Bilo je na svijetu, svijet po njemu postade, a svijet ga nije prepoznao. Došao je svojima, ali ga ovi nisu primili. A svima onima koji su ga primili dao je pravo da postanu Božjom djecom, onima koji su vjerovali u njegovo ime. Oni nisu rođeni od volje tjelesne ili muževlje, već su rođeni od Boga. Tako riječ postade tijelom i nastani se među nama. Bio je pun milosti i istine, a mi smo vidjeli njegovu slavu, slavu očevog jedinca. Ivan je za njega svjedočio vičući: to je onaj za kojeg sam vam govorio, onaj koji dolazi za mnom predamnom je, jer bijaše prije mene. Svi smo primali od njegove punine, milost za milošću. Mojsije je donio zakon, dok su po Mesiji Isusu došle istina i milost. Boga niko nikad nije vidio. Jedinac koji sam jeste Bog i koji je bio u očevom krilu, on ga je objavio. Ovo je Ivanovo svjedočanstvo. Jevreji poslaše svećenike i levite iz Jerusalema da ga upitaju ko je on. On je otvoreno priznao: ja nisam Mesija. A ko si onda? Pitali su ga. Jesi li Ilija? Nisam, odgovori on. Jesi li vjerovjesnik? Nisam. Pa ko si onda? Reci nam da možemo odgovoriti onima koji su nas poslali. Šta imaš reći o sebi? On im odgovori: ja sam glas koji viče u pustinji: pripremite put Gospodnji, kako je rekao vjerovjesnik Izaija. A izaslanici bijahu farizeji. Upitaju ga: ako nisi Mesija, ni Ilija, ni vjerovjesnik, zašto potapaš? Ja potapam u vodu, rekao im je Ivan, ali ovdje među vama nalazi se neko koga još niste upoznali. On je taj koji dolazi poslije mene, a ja mu nisam dostojan ni sandale odvezati. To se dogodilo u Betaniji s one strane Jordana na kom je Ivan potapao. Sutradan Ivan ugleda Isusa kako mu prilazi pa reče: evo jaganjca Božijega koji odnosi grijeh svijeta. Ovo je taj za kojeg sam rekao: za mnom dolazi onaj koji je predamnom jer bijaše i prije mene.
Nisam ga prepoznao. Ali ovdje sam i potapam u vodu da se on očituje Izraelu. Zatim Ivan posvjedoči. Vidio sam duha kako silazi u vidu goluba i ostaje na njemu. Nisam ga prepoznao, ali onaj koji me poslao da potapam u vodu rekao mi je: na koga vidiš da silazi duh i ostaje na njemu, to je taj koji potapa u Svetoga Duha. Vidio sam to i zato svjedočim da je on Božji sin. Sutradan je Ivan stajao sa dvojicom svojih učenika, a Isus je tuda prolazio. Ivan ga ugleda i reče: evo jaganjca Božijega. Kad su to čula, dvojica njegovih učenika pođu za Isusom. Isus se okrenu i spazi ih kako ga slijede. Šta tražite? Upita ih. A oni mu odgovore: rabi, to znači učitelju, gdje stanuješ? Dođite, vidjet ćete, reče im. I tako pođu s njim do mjesta gdje je stanovao i tamo ostanu taj dan. Bilo je to oko 10. sata. Jedan od dvojice koji su, čuvši šta je Ivan rekao, pošli za Isusom, bio je Andrija, brat Simona Kefe. On najprije ode potražiti brata Simona i kazao: našli smo Mesiju, to znači pomazanika. I dovede ga Isusu. Isus ga pogleda i reče: ti si Simon, Ivanov sin, ali zvat ćeš se Kefa, to znači Petar, kamen. Sutradan Isus odluči da ode u Galileju. Susretne Filipa i rekne mu: pođi za mnom. Filip bijaše iz Betsaide, iz Kefina i Andrijina grada. Filip potraži Natanaela i reče mu: našli smo Mesiju, onoga o kojem su pisali Mojsije i vjerovjesnici. To je Isus, Josipov sin, iz Nazareta. Iz Nazareta, poviče Natanael. Može li otuda stići šta dobro? Samo dođi i vidi, reče mu Filip. Dok su se približavali, ugleda Isus Natanaela i reče: evo pravog Izraelca u kome nema lukavstva. Otkuda me poznaješ? Upita Natanael. Isus mu odgovori: vidio sam te pod smokvom prije nego te je Filip pozvao. Na to mu Natanael veli: učitelju, ti si Božji sin, ti si car Izraela. Vjeruješ zato što sam kazao da sam te vidio pod smokvom? Reče mu Isus: vidjet ćeš još i veće stvari. Zaista, zaista vam kažem, gledat ćete kako se otvara nebo i kako anđeli Božji ulaze i silaze nad Sinom čovječijim.